Za sutra zakazan početak izvođenja dokaza tužilaštva u procesu protiv Radovana Karadžića odgođen je, objavilo je raspravno vijeće. A u današnjem dijelu uvodnih riječi Karadžić je između ostalog rekao da će dokazati da je sve što su Srbi radili zapravo reakcija na ono što su radili muslimani. Sarajevo nije bilo pod opsadom, već su Srbi bili u muslimanskom okruženju, rekao je Karadžić. Naglasio je i da u Srebrenici nije moglo biti ubijeno 8.000, već najviše 2.500 muslimana, i to vojnika. Nastavljajući tvrditi kako je sve što je radio tijekom rata samo realiziranje onoga što je htio srpski narod, Karadžić je ustvrdio kako je rat uslijedio jer Alija Izetbegović nije pristajao na rješenja koja su Srbi nudili, ali i jer je kršio sve sporazume koje bi postigli. S usvajanjem deklaracije o neovisnosti Srbi su napustili sjednicu Skupštine, a u listopadu formiraju Skupštinu Srpske Republike Bosne i Hercegovine. 22. ili 3. februara definitivno se postiže sporazum da će biti tri Bosne. Srbi su prelomili i rekli u redu, izaći ćemo iz Jugoslavije, napustit ćemo Jugoslaviju, ostaćemo u okvirima granica, ovih granica Bosne i Hercegovine, kada budu priznate, pod uslovom da mi dobijemo tu jednu jedinicu unutra. Barikade na sarajevskim ulicama nisu se pojavile zbog referenduma o neovisnosti, nego zbog ubojstva srpskoga svata Nikole Gardovića, kazao je Karadžić. Govorio je i o organiziranju srpskih općina. U svakoj općini u kojoj su bili većina, reorganizirali su vlast, a u onima u kojima nisu bili većina, organizirali bi srpsku općinu u dijelu gdje je srpsko stanovništvo bilo većinsko. 24. marta SDA povlači saglasnost. Podsjećam da je 18. marta Ajanović rekao, ako Srbi odbiju ovaj sporazum, to će biti još jedna njihova glupost i bit će dokaz da su oni opredelili za rat. Međutim, za nedjelju dana on otkazuje. Oni otkazuju Lisabonski sporazum. Događaji nakon kojih više nije bilo povratka su incidenti u Bosanskoj Kostajnici Bijeljini te, kako kaže Karadžić, pokolj Srba u Sijekovcu. Formirali su Savjet za nacionalnu sigurnost koji se odmah pretvorio u izvršno tijelo i djelovao kao predsjedništvo. Ubrzano priznanje neovisne Bosne i Hercegovine, odgođena konferencija, značilo je rat, kazao je Karadžić. Govoreći o Sarajevu tijekom rata, ustvrdio je kako je ono nastalo na srpskoj zemlji, kako su u njemu većina bili Srbi. Na početku su Srbi uspjeli zaštititi, kako je kazao, srpske dijelove grada, prije svega Grbavicu. Rekao je da će dokazati koje je objekte armija SDA koristila kao vojne, vrtiće, škole, bolnicu, stambene zgrade. A vidjet ćete da imamo i minobacače na ovoj obali, ovamo iznad pivare, tu su negdje minobacači, sa kojih se verovatno pucalo po Markalama, jer je to taj pravac iz koga dolaze granate. U Srebrenici nije moglo biti ubijeno 8.000, kako to tvrde, nego najviše 2.500 ljudi, kazao je Karadžić. Da kažem da je užasne bitke i teror koji su muslimani iz celog tog područja pokazivali prema, ispoljavali prema Srbima, pucali u leđa vojske, nijedna vojska na svetu to ne mora da trpi, ubijali sela, cela sela ubijali. Na praznike hrišćanske, Božić, slave. Pripadnike UN-a stanovništvo je spontano uzimalo za taoce kako bi im NATO ne bi primjerice uništio most koji bi im služio za eventualnu evakuaciju, kazao je Karadžić, dodavši kako je zato doznao iz medija i odmah naredio da ih puste, ali ga nisu poslušali. Iako je sutra trebao početi dokazni postupak tužiteljstva i biti saslušani prvi svjedoci, vijeće je odlučilo odgoditi ga dok žalbeno vijeće ne riješi Karadžićevu žalbu.